Bila sam zrno u pjesku, ti si me poznao. Bila sam kap u moru, ti si me na dlan stavio. Bila sam glad trave, ti si me čuvao. Bila sam malen cvijet, tako malenom ti si me ubrao. Pomirisao i u vrt ljubavi zasadio. Bila sam tako daleko, a ti si me gledao. Nadvio sunce nad mene i obasuo me svojom milošću. Bila sam samo dašak vjetra, a ti si me osjetio. Bila sam tako sama, ja sam pala, ti si me podigao. U samoći mojoj čežnju probudio. Svojom rukom put si mi kazao, svojom snagom od zla si me branio. Svojom ljubavi ti si mržnju slomio. U mom srcu hram si sagradio. Vodiš me u svoju ruku, Bože moj. Jesam li dostojna u tvoju luku pristati? Jesam li dostojna da me u svoj vrt zasadiš ti i da rastem u tvojoj ljubavi? Svojom rukom put si mi kazao, svojom snagom od zla si me branio. Svojom ljubavi ti si mržnju slomio. U mom srcu hram si sagradio. Svojom rukom put si mi kazao, svojom snagom od zla si me branio. Svojom ljubavi ti si mržnju slomio. Same život svoj si dao, moj Gospodine. Moj Gospodine. Dobro večer svima, hvaljeni Isus i Marija, dobro nam došli na ovo posebno večer koje je evo jako emotivno za cijelu našu obitelj i evo ja bih vas pozdravila u ime obitelji Čavar, u ime obitelji Brajković i prije svega u ime pokojnog oca Mate Čavara i pokojne mame Ružice Čavar. Ocu Mati Čavaru, autoru stihova koje ćemo večeras predstaviti, je baš na današnji dan 2. veljače 10. godišnjica preminuća. I
Evo, sve se nekako jako lijepo poklopilo i pobjeda naših, odnosno bronca naših rukometaša, što bi isto Mate i Ružica uvijek posebno pratili, veselili se i slavili. Zahvaljujemo našoj Tamari Perc što je ovako lijepo nas uvela pjesmom u sve ovo. Hvala vam svima što ste doista u tako lijepom broju došli i svakom ponaosob. I sada bi pozvala našu dragu Marinu Katinić-Plejić, koja će zapravo voditi ovo večer, mladu prijateljicu, doktoricu filozofije, i ona će sada reći nekoliko riječi, pa ćemo dalje nastaviti s programom. Dobra večer svima. Hvaljen Isus Marija. Evo, što reći nego da pokojni Mate Čavar, kojeg sam samo jednom vidjela, pokojna Ružica Čavar, koju također znam jedino iz viđenja, i moja draga prijateljica Drina, koju znam više od 20 godina, čine jedan nerazdvojni trolist. Trolist domoljublja, trolist vjere i trolist, ja bih rekla, darivanja sebe zajednici u kojoj žive, za koju su vezani. U Drininom slučaju to darivanje nije se zaustavilo samo na Hrvatskoj, samo na Bosni i Hercegovini. Drina je gotovo 2 godine provela kao misionarka u Ekvadoru, radeći s djevojčicama koje je tamo učila engleskom jeziku. Priča o obitelji Čavar za mene je priča o odgovornosti prema svijetu u kojem živimo, o potrebi da svoje vrijeme, talente, ono što imamo i što jesmo, uložimo ne samo u sebe, nego u ono što nas nadilazi, a to je grad, domovina, na kraju krajeva cijeli svijet, koji su nas učinili onim što mi jesmo i u koje se mi također trebamo ugraditi. Mate Čavar, hrvatski je pjesnik, publicist i domoljub, rođen 1931. u Oklajima u Širokom Brijegu. Njegov cijeli život obilježilo je nesebično zalaganje za slobodnu Hrvatsku, protivljenje totalitarnom komunističkom režimu, što ga je onda odvelo i u emigraciju. Mate je od 1972. do 1990. dakle gotovo 20 godina proveo u Beču, javljajući se svojoj obitelji, kao što ćete čuti, telefonom iz raznih telefonskih govornica širom Beča i pomažući, uzdržavajući ih svojom zaradom. Cijelo to vrijeme dok je bio u političkoj emigraciji neumorno je pisao, i ova knjiga koja je pred nama zbirka je njegove poezije, napisao je preko 700 pjesama i također ovdje je i recital drama Kralj Tomislav, jedan libreto koji je zapravo namijenio skladateljima jednog dana izvedbi možda na pozornici. Ružica Čavar također je poznata kao velika promicateljica hrvatskog glasa, kako u Bosni i Hercegovini, tako i u Hrvatskoj, i borkinja za afirmaciju i zaštitu života. Ružica vam je možda, ako vi niste osobno upoznali, poznata iz medija s onog prosvjeda gdje je napadnuta fizički. Evo, napao je čovjek višestruko mlađi od nje i snažniji od nje, pokazujući time ovo čemu svjedočimo sve više, nažalost, u suvremeno doba. To je jedan totalitarni duh koji ne samo da ne trpi domoljublje, kršćanske vrijednosti, obiteljske vrijednosti, nego ne trpi ono na što se najčešće poziva, a to je poštivanje drugog, drugačijeg i različitog mišljenja. Ja ću sada nešto više reći o mom čitanju ove knjige. Knjige nisu pisane zato da bi se o njima teoretiziralo, nego zato da bismo ih doživjeli. Pa evo, ja ću ponuditi jedno svoje čitanje, svoj doživljaj. Kad sam počela čitati ove zanosne stihove, moram priznati da mi je bilo kao da se vraćam u prošlost, u doba hrvatskog narodnog preporoda. Dakle, jedan zanos, jedan klicalački diskurs koji, osim evo možda u pjesmama Marka Perkovića Thompsona, nemamo baš prilike danas često čuti. Čak bih rekla da je ovo što je napisao Mate Čavar u potpunom kontrastu
spram današnje glavne struje, spram onoga kako mlad čovjek jednog suvremenog glavnog grada razmišlja i živi. Libreto, koji je zapravo recital drama Tomislav, petočinka je i radi se o jednom neoromantičarskom tekstu koji je napisan u stilu Budnica i Davorija, gdje je jako malo onog individualnog, gdje je jako malo nekih osobnih možda previranja, a jako puno je apeliranja na zajednicu, jako puno je govora o hrvatskoj povijesti, jako puno je govora o hrvatskoj slavi, o ljepoti Hrvatske i sve je tu jedan usklik, jedna sigurnost u vlastite odluke, u vlastiti identitet i darivanje svega sebe slavnoj prošlosti i slavnoj budućnosti. Ono što je međutim možda malo neobično, dakle kralj Tomislav koji treba preuzeti palicu upravljanja hrvatskim narodom od svoga oca Mutimira, na početku u prvome činu prikazuje se cijela obitelj. Dakle, tu je Mutimir, ali tu je i majka Tomislavova kneginja, čije ime ne saznajemo. Međutim, to je vrlo važno zato što je zapravo za Matu Čavara, a i za njegovu kćer Drinu i suprugu Ružicu, obitelj ishodište. Obitelj je ishodište identiteta. Tomislav tako u drami zahvaljuje svojim roditeljima za dar života, za sva dobročinstva, a majci zahvaljuje što ga je rodila. Zatim, kao okosnica identiteta, tu se pojavljuje primjetno kršćanska vjera. Dakle, znamo da je Tomislava papa Ivan X u svome pismu prozvao dragim sinom, Tomislavom kraljem Hrvata i da je zapravo papinsko priznanje u to vrijeme bila neka vrsta međunarodne legitimacije vladara i da se Tomislav kao vladar odredio kao kršćanski vladar i time na neki način postao dijelom ovog zapadnog europskog civilizacijskog kruga kao katolički vladar, jer znamo da kršćanstvo nije isključivo katoličanstvo. Ono što se naglašava cijelo vrijeme u tekstu recitala Tomislav je kako Hrvati brane svoje, a ne svojataju tuđe. Mate Čavar je proučavao povijesne izvore. Vidi se da poznato ono dijelo De administrando imperio cara Konstantina Porfirogeneta, u kojem on govori, iznosi onu legendu o petorici braće, dvojici sestara koje su dovele hrvatski narod na obale Jadranskog mora iz pradomovine. Međutim, poznaje također i druge spise koje zapravo govore o toj ranoj i kasnijoj srednjovjekovnoj hrvatskoj povijesti. Međutim, vrlo ih slobodno tumači. I tumači ih, ja bih rekla, u jednom romantičarskom ključu 19. stoljeća, kad je zapravo i nastao taj jedan nacionalni mit o dolasku Hrvata, o kralju Tomislavu kao kamenu ugaonom hrvatskog jedinstva i kontinuiteta hrvatskog identiteta. Budući da je ovo je fikcionalno djelo, dakle radi se o književnom dijelu, nije cijelo vrijeme najvažnija povijesna istina. Dakle, nije najvažnije to što su do danas povjesničari otkrili da znamo ili ne znamo o Tomislavu. Mnogo je važnije kako je Tomislava narod hrvatski razumio, nosio i što je on njima značio kroz svoju povijest i što im znači danas. Zatim, ono što sam primijetila, da se apostrofira sloboda u jednoj neogundulićevskoj maniri. Kao što u Gundulićevoj Dubravki sve završava onom poznatom himnom slobodi, tako i u recital drami Mate Čavara hrvatski vitezovi plešu kolo i pjevaju himnu hrvatskoj slobodi. Zatim, ono što se još važno naglašava, čini mi se osobito važnim naglasiti to u današnje vrijeme, je savezništvo i pomoć drugima koje napadaju strani zavojevači Bugari. Dakle, u ovom slučaju to su izbjeglice iz Raše, odnosno Srbi. Mate Čavar opisuje kako je kralj Tomislav primio ovoga srpskog kneza Zahariju i njegovu pratnju kako bi im pružio utočište od nepravednih stranih zavojevača, jer ono sveto pravilo koje vrijedi za Hrvate da brane svoje, a da ne svojataju tuđe, to su spremni primijeniti također i na druge narode. Evo, ja bih da malo dublje uđemo u tekst citirala ovu himnu slobodi. Kaže: Slobodo Hrvatska sveta,
najveći daru narodni naš. Nisu ti ravna bogatstva svijeta, ti jače od žarkog sunca sjaš. Hrvati tuđe neće, dok ne daju svoje. Za slobodu svetu voljni smo mrijeti. Štujući trajno zakone tvoje, kunemo se tebi, stvoritelju sveti. Jako lijepo zvuči, međutim naravno da moramo postaviti pitanje gdje je danas sloboda. Mate Čavar je jedan od onih ljudi koji su se potpuno ugradili u projekt Tisućljetni san, ostvarenje neovisne slobodne Hrvatske države, međutim evo samo 30 godina nakon završetka Drugog svjetskog rata možemo opravdano postaviti to pitanje što ovi stihovi danas zapravo znače kada je sloboda zapravo više jedna iluzija direktive na temelju kojih se oblikuju hrvatski zakoni, donose birokrati koje hrvatski građani nikada nisu izabrali ni na kojim izborima i čak golem broj hrvatskih građana uopće ne zna tko su ti ljudi, ne znaju njihova imena i prezimena. U Čavarovoj drami ima mnogo toga što ne odgovara suvremenoj historiografiji. Na primjer, spominju se Zagorje i Međimurje kao hrvatski krajevi koje će Tomislav ujediniti kad ujedinjuje Primorsku i Posavsku Hrvatsku. Naravno da se ta područja u vrijeme kralja Tomislava 10. stoljeću nisu nazivala tako i nisu značila ono što znače danas. Zatim zanimljivo je što narod Tomislava nakon ujedinjenja Primorske i Posavske Hrvatske dočekuje s tamburom i pjevaju narodne pjesme uz pratnju tambure. Znamo da su taj instrument donijeli tek Turci Osmanlije. Znamo da u 10. stoljeću nije bilo tambure, međutim to nije važno jer zapravo Tomislavova Hrvatska je za Matu Čavara jedan svevremenski sažetak cijele zapravo hrvatske povijesti i onoga što je karakteristično za hrvatski identitet. O Tomislavu se danas malo zna. Jedini dokumenti koji govore pouzdano o kralju Tomislavu su historija Salonitana i Tome Arhidžakona i 2 papinska pisma koja govore o splitskim saborima 925. i 928. gdje se Tomislav naziva kraljem Hrvata, ne samo knezom, dok ga ljetopis popa Dukljanina naziva knezom Hrvata. Nakon 13. stoljeća Tomislav je zaboravljen, da bi spomen na njega i neka vrsta kulta kralja Tomislava ponovno oživio u 16. stoljeću i onda doživio svoju kulminaciju 1925. godine onom velebnom proslavom tisućljetne godišnjice Hrvatskog kraljevstva. Međutim, Tomislav je, što je puno važnije, simbol dakle, hrvatskog nacionalnog jedinstva, zajedništva, simbol povijesnog kontinuiteta. Radi se dakle o jednom književnom dijelu koje je pokušalo sintetizirati povijesni kontinuitet Hrvata na životnom prostoru uz elemente i pisane i usmene književnosti. Zanimljivo je što se pojavljuje pjesnik Hrvatin i Vila Velebita, a tu je i nezaobilazno ono kolo hrvatskih vitezova, što je inventar hrvatskog narodnog preporoda gdje se uvijek pojavljuju neka kola u kojima su vile i koji pjevaju. Evo, citiram: neka Hrvatska živi pod suncem sjaja, s Tomislavom kraljem nek na sunce grije, hrvatski narod svakog našeg kraja, gdje je Hrvat niko, nek potomstvo klije. Tako pjeva to kolo. Ono što je također interesantno je da se spominje iranska teorija o podrijetlu Hrvata koju Mate Čavar očito podržava, da bi se na kraju ovoga posljednjeg čina drame otpjevala hrvatska himna, koja je naravno nastala tek u 19. stoljeću. Rekla bi sad nešto o domoljubnoj poeziji. Dakle, ovdje se radi o izboru pjesama kojih zapravo ima puno više. Ja bih samo tu istaknula nekoliko važnih naglasaka. Dakle, prvi naglasak je što Hrvatska za Matu Čavara ostaje vječno mlada i vječno lijepa i bez obzira na sve povijesne nedaće i na zapravo tešku situaciju u kojoj se Hrvatska nalazila prije 1990.
Što dalje o njoj razmišlja i što više se zapravo njoj posvećuje, to mu je sve ljepša i sve draža i ona je vječno na neki način mlada, ona se obnavlja. Ovako, ja bih citirala iz pjesme Hrvatska živote moj, kaže: ti po starice ne možeš, navijeke si mlada, meni su uvijek tvoje zjene blaže. Više nego jučer ljepša si mi sada, svakim novim danom osjećam te draže. S imenom tvojim ponosim se svuda, jer ti si samo domovina moja. Planetom ovom putovao kuda, ja u srcu nosim sjene tvojih boja. Posvećen je tebi sav život moj, sva moja čežnja životnoga puta, za ljubav tvoju živim život svoj. Ma koliko bila moja sudba kruta, evo tako pjeva Mate Čavar. Zatim ono što je jako vidljivo u njegovim stihovima je odanost povijesti. Kao i Vladimir Nazor, Čavar je zaokupljen poviješću hrvatskih vladara. On donosi čak katalog svih hrvatskih vladara, posebno na području današnje Hrvatske i posebno na području Bosne. Onu dinastiju Kotromanića, on detaljno ispisuje sve vladare. Također obrađuje temu seobe Hrvata, dakle već u 7. stoljeću Hrvati se javljaju na ovim prostorima i on nije propustio navesti tu godinu i obraditi sve što se tamo događalo. Ideja etniciteta, koja je Mati Čavaru jako važna, shvaćena je na jedan romantičarski način, ne na suvremeni način, kao bit narodne duše, dakle svaki narod ima svoju dušu, Hrvati imaju svoju i ona se kristalizira u povijesti, u narodnoj predaji, u svim pobjedama i u kontinuitetu državnosti i onda se prenosi na druge naraštaje. Moram priznati da je Mati dosta važan i ovaj biološki supstrat u tom etnicitetu, pa on kaže ovako, citiram: sazdani od tebe moji su geni, jer ti si vječna i vječna ćeš biti. Ta sve je tvoje što je u meni, nikada nas ništa neće rastaviti. Hrvatska književnica i novinarka podrijetlom iz Novog Travnika Glorija Lujanović nedavno je predstavila svoju poetsko-grafičku mapu Slava u čast 1100. obljetnice Hrvatskog kraljevstva u galeriji Klojićevi dvori i ona je tamo rekla jednu vrlo zanimljivu stvar. Rekla je da je zapravo prava domovina jednog naroda jezik. Dakle, ne tlo, ne geni, ne ono biološko, nego jezik. Ja se s tim moram složiti, međutim, jezika ne bi bilo, jezik nije uopće moguće razumjeti bez konteksta u kojem se taj jezik kroz povijest oblikovao. Dakle, jezik bitno izrasta iz prostora u kojem neka zajednica živi i zapravo iz onoga svega što se toj zajednici događa i kako ona percipira svijet. Dobro se prisjetiti, međutim, da su veliki hrvatski domoljubi velikani, pa i preporoditelji, često bili ljudi koji nisu bili etnički Hrvati ili barem nisu bili čisti etnički Hrvati. August Šenoa, Ljudevit Farkaš, Stanko Vraz, Dimitrija Demetara, dijelom i Ante Starčević. Međutim, oni su prepoznali zapravo pripadnost onom prostoru, onoj naciji, onom društvu na čijem području žive. I oni su zapravo dali se u opće dobro, u izgradnju općeg dobra u Hrvatskoj u kojoj su doista živjeli. Tako da su bili veliki domoljubi, ali shvaćali su domoljublje, ja bih rekla, na jedan kozmopolitski način. Prostor i jezik u tom su smislu mnogo važniji za izgradnju identiteta u nekom mom shvaćanju od etničkog podrijetla, od onoga što nazivamo krvna zrnca. Zatim, ono što je jako primjetno u stihovima Mate Čavara je ideja suverenizma. I to bih rekla u jednoj tradiciji pravaštva. Dakle, ideja da hrvatski narod ima pravo na svoju državu, na svoje institucije, zato što nikada nije bio potučen na bojnome polju, nego je zapravo voljom hrvatskih velikaša sklapao određene ugovore i ulazio u državne zajednice s drugim narodima. Citiram: bili smo i ostali svoji na svome, nećemo tuđe, ne damo svoje. Dali smo zavjet rodu hrvatskome, da tuđinci nama sudbinu ne kroje.
Još jedan važan naglasak u stihovima Mate Čavara, koji ćemo malo kasnije čuti ovoga pjesmu Hrvatice budi mati. Dakle, je neka vrsta afirmacije i zaštite života. Evo, ja sam se tu prebilježila na engleskom pro-life. Kaže ovako u toj pjesmi, citiram: sam je čovjek Božja želja, misaonog duha smjela, što poznaje stvoritelja i njegova divna djela. Hrvatice, budi mati, rađaj djecu svu začetu, majkom će te ona zvati, najčasnija riječ na svijetu. Ja kao žena ove stihove sam doživjela jako emotivno i duboko, jer je tu zapravo jedna prekrasna misao koja se danas gotovo nigdje ne čuje i nitko to zapravo ne govori, a to je da postajući majkom, žena se obnavlja i ostaje vječno mlada. Čak i na biološkoj razini porod regenerira zapravo i tijelo i duh žene i rađanje djece je jedan način prema Platonu kako mi zapravo postižemo besmrtnost. Dakle, zašto živa bića, pa tako i čovjek, rađaju druga živa bića slična sebi, zato što njihove duše čeznu prema besmrtnosti, tako je to Platon objasnio. Posljednji stih pjesme Hrvatice budi mati kaže: živjet će vječno slobodna Hrvatska. Opet možemo se pitati što danas to točno znači i gdje je danas ta slobodna Hrvatska. Meni se osobno čini da je iskra domoljublja, ova baklja koja žari i pali stihovima Mate Čavara, ostala živa danas još možda jedino u sportu. U kulturi, ako pokušate dobiti javno financiranje nekog projekta koji izričito spominje domoljublje i vjeru ili obiteljske vrijednosti, bilo od europskih institucija, bilo od hrvatskih institucija, nećete dobiti novac. Evo, to mogu reći iz svog iskustva. Ono što se danas propagira je ideja bezdomnosti nasuprot domnosti, ideja globalizma nasuprot patriotizmu, a umjesto ove zaštite, afirmacije i promicanja života, antinatalizam, koji danas više nije u službi kontrole populacije radi ekonomskog prosperiteta, nego u službi zaštite okoliša i održanja planeta. Zašto je po meni taj jedan glavnostrujaški današnji pogled na identitet koji zapravo isključuje nacionalno, koji isključuje lokalno, koji pogotovo isključuje ruralno, a to su sve vrijednosti koje vidimo u poeziji Mate Čavara, zašto je on pogrešan? Mislim da je pogrešan iz antropoloških razloga. Čovjek jednostavno ima potrebu za ukorijenjenošću, za pripadanjem, za identitetom. Suvremeni teoretičar kulture Terry Eagleton u svojoj briljantnoj knjizi Ideja kulture napisao je da ima samo jedna gora stvar od identiteta, a to je život bez identiteta. Čovjek kao pojedinac može se formirati i individualizirati jedino u zajednici. Dobro pojedinca ovisi o njegovim odnosima s drugima. To je danas potrebno naglašavati, to danas više nije samorazumljivo. Čovjek nadalje treba obrede i treba tradiciju. Rimljani su smatrali pietas važnom vrlinom bez koje rana republika nije mogla opstajati, a to je poštivanje Boga, domovine i obitelji. Kad je pietas došla u krizu, tada je zapravo i Rimska republika utopila se u carstvo, koje je kao jedna ogromna država na kraju i pokleklo i dezintegriralo se pred naletima Barbara. Kada u carstvu nema pietas, odnosno tog pijeteta prema domovini, obitelji i Bogu, glomazna država se urušava. To je ono što danas vidimo ne samo u Europskoj uniji, nego i svugdje. Kozmopolitizam, dakle, građanstvo svijeta kao vrijednost nije uopće moguć bez prvo posjedovanja vlastitog lokalnog identiteta, odnosno u europskom kontekstu nacionalnog identiteta. Toga je veliki primjer Johann Wolfgang von Goethe. On je taj koji je putovao po cijeloj Europi, učio o kulturi drugih zemalja, formirao ideju svjetske književnosti, ali tek nakon što je potpuno poznavao i potpuno bio ukorijenjen u svoju njemačku kulturu i naciju.
Moj zaključak, evo, bio bi sljedeći. Tekstovi Mate Čavara u snažnom su kontrastu s današnjim trendovima i prioritetima mlađeg naraštaja na prostoru ne samo Republike Hrvatske, nego i cijeloga zapada. Usprkos zanosu na koncertima na kojima se veličaju ljubav, vjera i domovina, premalo je konkretne volje da se nešto učini za opće dobro ljudi u Hrvatskoj. Ipak, postoje znakovi nade i obnove koji kao i uvijek dolaze s ruba. Ova knjiga je jedan takav malen znak nade, ali znakovi nade su i udruge mladih poput Mladi za domovinu i Nanovo rođeni, koji zapravo idu za time da mlade ljude osposobe za odgovorno djelovanje u društvu i uključivanje u zajednicu. Tisućljetni san o slobodnoj samostalnoj Hrvatskoj pokazao se, bojim se, iluzijom. 30 godina nakon završetka Domovinskog rata o tome ratu nije poželjno javno govoriti. Gotovo je nemoguće, kao što sam rekla, dobiti javno financiranje nekog kulturnog projekta o tome ratu. To pokazuje rad primjerice Jakova Sedlara, koji bi progovorio s domoljubne, a ne neke regionalne ili paneuropske ili kozmopolitske pozicije. U tih 30 godina od završetka Domovinskog rata Hrvatska je izgubila 1 milijun stanovnika, što iseljavanjem, što zbog prirodnog pada. Hrvatska je danas provincija globaliziranog političkog prostora, centralizirane paneuropske države kojom upravljaju birokrati koje u šaci drže ekonomski jača Amerika, Rusija i Kina. Međutim, poruka ovih tekstova Mate Čavara ipak je poruka nade, pa i za mene osobno. Treba činiti ono što je ispravno. Treba biti vjeran sebi, svojim idealima. Bez obzira na moguć neuspjeh i na prolaznost svih naših postignuća. Ne treba zaboraviti prvu ljubav svoga srca. Hrvatska je definitivno prva ljubav Matina srca koja je cijeli njegov život samo rasla i rasla. A prva ljubav je domovina, jer zapravo domovini dugujemo to sve što mi jesmo i što imamo. Domovina nije nešto apstraktno, to također učim od Mate Čavara. Ona je konkretna povijest, konkretni prirodni prostor, konkretni ljudi koji govore konkretnim zajedničkim jezikom, konkretna vjera od koje su saznane sve konkretne institucije koje nas okružuju i kojima se koristimo. Domovina, to sam ja. Tako bi se to moglo reći jezikom suvremenog čovjeka koji je individualist i materijalist. I ta je definicija točna. Domovina, to sam ja. Hvala vam na pozornosti. Zahvaljujem Marini na ovako stručnom i filozofskom i povijesnom i literarnom tumačenju poezije moga oca. A sada bih pozvala mlade snage na nekoliko umjetničkih točaka da doživite poeziju najprije Mate Čavara na jedan umjetnički način sa pjesmom koju je i Marina spominjala. Hrvatice budi mati, to će nam izvesti naša mlada glumica Vida Tunguz, a nakon nje ćemo imati malo iznenađenje sa malenom Sofijom. Evo, Vida, izvoli. Hrvatice budi mati, tako vrijedna, tako draga, tako čedno odgojena. U tebi je čudna snaga, Hrvatice bez imena. Iz svog srca ljubav grije, iz očiju plamen zrači. U utrobi život vrije, na svijetu od sveg jači. Plemenito tvoje biće, što oduvijek budi čari i privlači sve mladiće da postanu neimari. Što te vjerno ljube, vole, da potomstva rađaš nova, stvoritelju što se mole za rod kćeri i sinova. Nova djeca, novi ljudi, to je ponos, to je snaga. Hrvatice, majka budi, vječno mlada, vječno draga. Nek ti djeca krase skute, nek te mladost pjesmom prati. Kroz životne tvoje pute, djeca će ti snagu dati. Sve bi bilo pusto tužno, bez rađanja novih ljudi. Na zemlji bi bilo ružno, bez cvjetova i peludi.
Sam je čovjek Božja želja, misaonog duha smjela, što spoznaje stvoritelja i njegova divna djela. Hrvatice, budi mati, rađaj djecu svu začetu. Majkom će te ona zvati, najčasnija riječ na svijetu. Potomke naj rađaj nove, budi vječno divna mlada. Domovina tebe zove, sada više no ikada. Nema zemlje na svijetu, gdje potomstva nije tvoga, kao pčele po cvijetu našeg roda hrvatskoga. Rodilja si nama bila, vječno će te poštivati, narod kom si tako mila, Hrvatice, budi mati. Evo, zahvaljujemo Vidi što je tako lijepo dočarala ovu lijepu matinu pjesmu i evo, neka i Vida jednoga dana bude mati više mladih Hrvata i Hrvatica. A sada, evo možda malo da doživite kako smo mi kao djeca, znači nas je 4 djece, imam 2 starija brata, jednog mlađega i u biti otac je morao, nažalost, zbog te situacije i političke i toga vremena, znači kad je meni bilo godina dana, 72. Tamo smo proslavili moj prvi rođendan i onda je on morao otići u emigraciju, majka je ostala trudna sa najmlađim sinom, Petrom Krešimirom, 4. I mi smo u biti kao djeca išli tati u Beč, išli smo u Široki Brijeg, djedu i baki, veselili smo se uvijek posebno tati, on se uvijek s nama igrao, vodio nas po parkovima. Mi smo tako gledali šta on radi, divili smo mu se na neki način i evo, svatko od nas je možda naslijedio isto dio nekog talenta tatinoga. Krešimir je dizajnirao naslovnicu ove knjige koju, evo, ako niste još, imat ćete priliku poslije nabaviti. A ja sam donekle naslijedila dio toga tatinog pjesničkog duha, pa evo molim mladu malenu, dragu Sofiju Krivdić, da ona na neki način, izvoliš Sofija, Sandra, samo Sofija ili će i braco doći? Sofija. Sada će ona pročitati jednu moju pjesmu što sam ja evo tako u njenoj dobi napisala o tati mati, tako da ga doživite i na taj način. Evo, samo ćemo malo mikrofon podesiti. Moj se tata budi u 5 i posluša jutarnje vijesti dok još malo u krevetu leži. Onda ode u kuhinju i nešto jesti, okupa se i na posao bježi. Tamo neke elektroničke ploče u neku tekućinu stavlja i vadi i makar bi to mnogi htjeli i hoće, nitko to dobro kao on ne radi. Zato o tati ovisi firma sva i kad on hoće povišicu plaće, ode na bolovanje od dan 2 i njegov šef ne zna šta će. I zove ga da se što prije vrati, a tata kaže hoću, ali mi više plati. I plaća se odmah poveća, a to je za tatu velika sreća. Tata na poslu provede skoro cijeli dan i tek se oko 5 vraća u svoj mali stan. Prije toga on nazove svoje kod kuće da čuje kako su i da li im ih kakve brige muče. I zato on zna sve telefone u gradu koji su dobri, a koji novce kradu. Kod kuće tata opet sluša vijesti jedne ili više, a onda uzme svoju mašinicu pa nešto piše. To obično bude neki članak ili stih, a ako je posebno nadahnut bude i više njih. Onda se tata još malo odmara pa izvuče svoj TV iz ormara. I australske vijesti gleda pa makar ništa ne razumije, u rječnik mu se pogledati ne da. Onda ugasi televizor i upali svoju lampu pa počne čitati političku štampu. Zatim se malo moli pa si u čašu malo jabukovog soka naspe, popije ga i misleći na one koje voli slatko u svojoj kući zaspe. Sofiji Krivdić, budućoj možda isto pjesnikinji, recitatorici svakako na
ovako lijepo dočarano eto jednom možda obiteljskom momentu i evo dječjem doživljaju Mate Čavara. Sada ne znam je li mi tu Antonija, evo jesi li ti za to da dođeš? Antonija je znači unuka Mate Čavara, kći brata Petra Krešimira, četvrtoga i sada evo pročitaj ono što si ti pripremila, možeš i pozdraviti goste. Večer. Opa. Ja sam Antonija i evo pročitat ću vam himnu Hrvatskoj slobodi. Slobodo Hrvatska sveta, najveći daru narodni naš. Nisu ti ravna bogatstva svijeta, ti jače od sunca sjaš. U noći oluja, bura tama, dok sunce nebesko ne grije. Čežnja za slobodom bukti u nama, koja se nikad ugasila nije. Slobodan narod sretno živi, potpuno svoje narodno biće. U svakom domu, na svojoj njivi, rujna zora veselo sviće. Neka procvjeta i zabukti sloboda Hrvatskom našom domovinom cijelom, morem i kopnom ispod našeg svoda, svakim krajem, gradom, selom. Hrvatska sveta živi u slobodi sa procvatom svoje vlastite sreće. Neka te pravda Božja vodi kroz hrvatsko pramaljeće. Hvala. Evo, zahvaljujemo Antoniji. Inače, zanimljivo, Mate je studirao pravo i evo, nažalost, zbog tih progona UDBE često su dolazili na fakultet dok je on polagao ispite, odvodili bi ga. Evo, nije nikada zapravo uspio završiti, što naravno inače bi, ali evo, naša Antonija je mlada nada, buduća pravnica, studentica prava u Zagrebu, pa evo i na taj način se nekako znači nastavlja i eto obiteljsko nasljeđe i tradicija, kome po pjesništvu, kome po struci. Sada bi još, ako može, pozvala još jednu unuku, da joj uručim samo nešto. Ana, izvoli doći. Ani je danas rođendan, evo Mati je smrtni dan, Ana je Tvrtkova kćer, pa evo izvoli djedovu knjigu. Da, evo, pozdrav svima. Stvarno je bio prekrasan uvod i lijepe recitacije pjesama i posebno mi se svidjela ova tvoja, budući da nisam nikad čula prije. Hvala vam. Ana je inače završila fiziku i radi i evo, buduća nada i nasljednica Matina, eto, hvala vam. Hvala vam. I sada, evo, ako je Tamara za, da vidimo da Matina poezija nije samo za recitiranje, sada ćemo čuti, evo, možda da ti, Tamara, kažeš ukratko ili samo da otpjevaš. Evo, Brina mi je dala nekoliko prijedloga za uglazbeljivanje i ima jako, kao što ste čuli, te pjesme su stvarno pitke i stvarno su podobne pogodne za uglazbljivanje, međutim nije bilo puno vremena, moglo bi se puno uglazbiti možda za nekakvu drugu promociju, jer znamo da ima još pjesama, nisu sve stale u ovu zbirku. Ali evo, nekoliko prijedloga, kad ste glazbenik, umjetnik, onda kad vam nešto zapne, odmah za oko, pokušavate nešto drugo, ali stalno vas vraća. Tako je mene vratilo na pjesmu Stepina se zove. Inače sam nekako zadnjih godina baš više proučavam njegov život i molim mu se, zagovaram i nekako osjećam taj njegov hrvatski identitet jako i koji ja osjećam i da je stvarno volio tu zemlju kao i Mate i evo ja to imam jako u sebi i jednostavno je stopila se glazba sa tim stihovima. Ja se nadam, to ćete vi čuti. Mnogo je stihova te pjesme, neću otkrivat sve, iako je teško to jer su dosta vezani jedni za druge i svaka pjesma je jedna priča. Ali evo, pokušala sam to nekako povezati i nadam se da ćete to čuti i kroz glazbu.
Stoljeća će prolaziti duga, hrvatskim nebom sunce će sjati, čuće se pjesme Slavuja iz luga, tko je Stepinac, povijest će znati. Nikada Stepinac izblijediti neće, postojan kao visoke planine, njemu će vječno cvjetati cvijeće diljem Hrvatske domovine. Redati će se bezbrojna ljeta, proljeća, jeseni i zime, kod ljudi cijeloga svijeta blistat će svetog Stepinca ime. Hrvatskog naroda sin je bio, velikan kojeg Hrvatska rodi, za časne ideale živio i mrio, za narodna prava u slobodi, u ljubavi za Hrvatsku i Boga. Niko Stepinca natkrilio nije, u povijesti dugoj hrvatskog roda, kroz razdoblja teška naše historije. Kroz stoljeća buna bez svojih prava, hrvatski narod čekao je dane da mu se vrati povijesna slava, da Hrvat opet dostojim postane. Da nas tuđin više nikad ne tjera, da budemo konačno svoji u svome, da Hrvati složno svojih vjera slobodni postanu u domu hrvatskome. U danima mračnim ispod našeg neba svijetli veliko Stepinčevo ime, kojem se svatko pokloniti treba, ispod neba naše domovine. Uz narod svoj Stepinac je stao, u danima rata i poslije rata, za Boga i Hrvatsku se dao. Veliki Stepinac, ponos svih Hrvata, u cijenu života patnji i robije, ostane Stepinac svjetao do kraja. Hrvatsku i Boga izdao nije, i postane tako svecem vječnog kraja. I postane tako svecem vječnog kraja. I postane tako svecem vječnog raja. Predivno, Tamara, stvarno, evo i mene si dirnula i ovo je bila ekskluziva, to ste svjesni, premijera ikada. Tako, ali evo, nadam se da će to zaživjeti kao budući domoljubni hit. I evo, zahvaljujem svima. Ne znam, nakon ovako nečega mislim da nema dalje. Sad, da li netko možda još iz publike ima za nešto još reći, iznenaditi nekim svojim iskustvom? Ne znam je li tu Marko Čavar možda, ja ga nisam vidjela, on je jedan od recenzenata. Uglavnom vidjet ćete i recenzije su naše. Da nam ti malo nešto ispričaš. Sada kao voditelj, ali ti si ipak to dala najviše sebe, pa evo nekakvu svoju iskustvu, emociju, koliko je to trajalo,
sve skupa Pa evo. pripremaju. Pa evo, hvala lijepo. Ovo je sad spontano. Da, to je spontano, hvala Tamara, ali evo ja bih pozvala svoju pomoć, svoju bolju polovicu, supruga Emila, ako se i on može tu priključiti. Evo, to je sve spontano, improvizirano, ali Emil je zapravo zaslužan dobrim dijelom za ovo Matino remek djelo u tisku, jer Emil je kao moj suprug, znači dozvolio dovoljno slobodnog vremena i meni da se bavim prikupljanjem Matinih pjesama. Ima ih preko 700 u različitim formatima, tipkanih većinom na mašini. I evo, ja sam zapravo kroz cijeli taj trud i tako, i evo diveći se i Emilu i njegovom strpljenju, negdje sam komentirala u jednom društvu, jedino što mi je žao je da eto, moj otac Mate nije upoznao supruga Emila, jer mi smo se zapravo prije nekih 4 nešto godina upoznali i evo vjenčali. I netko je komentirao, jedan od prijatelja, pa vjerojatno je Mate njega upoznao i prije tebe, zato ste se i povezali i upoznali. Pa evo, možda da Emil nešto kaže općenito o doživljaju Mate. Dobro, ovo je bilo sasvim jedno iznenađenje sad što me Drina zovnula. I mislio sam da je moja uloga samo bila da knjige donesem ovdje. Dosta su teške bile, ali evo, nadam se da će se snaći u ovoj ulozi malo. A je, Drina je tu dosta vremena uložila. Ja sam mislio da će to malo i prije napraviti. Meni doduše nije ništa smetalo oko toga svega uz naše sve druge aktivnosti, poslove. Ali kako je toga jako puno bilo, ona je sebe dala truda i strpljenja da to ipak kvalitetno napravi. I danas imate tu sasvim jedan mali dio, vidjet ćete to u knjizi, možete kasnije svakako kupiti. Meni je stalno Drina govorila, evo, žao mi je što se ja i Mate nismo upoznali, da bi bili veliki neki prijatelji, da bi bila velika neka bliskost prijateljstva u tome. I ja sam na neki način to i doživio čitajući ovu njegovu knjigu. Nisam je doslovno do kraja pročitao, ali vidio sam njegovu dušu, znači njegove osjećaje koje je imao i kao i Hrvat, znači na prvom mjestu i kao katolik, kao obiteljski čovjek i kao borac koji je neprikosnoven, znači za te svoje ideale bio. I meni je drago bilo to doživjeti na neki način, evo sam i sretan što sam njegov zet nije me doživio još uvijek, znači na ovom svijetu, kako Drina kaže, je na onome i u budućnosti. Drago mi je evo što se to čudo dogodilo da je Drina moja supruga nakon svega toga što je prošla i došla u Hercegovinu opet, evo malo privremeno i sada u Zagrebu, ali vratit će se opet dole na nama, to je sigurno. Što više reći, ne znam, imali smo promociju neki dan i u Mostaru, jako lijepo je bila posjećena i jako lijepo doživljena od ljudi dole lokalno, znači Drina sa svojom pojavom, sa svojim obitelji sigurno, a pogotovo vi u Zagrebu koji se tako bolje poznavali. Pa evo i ja kroz ove 4 godine mislim da sam nešto doživio i čekam još dosta toga do kraja života. Evo, hvala i suprugu Emilu, on isto uvijek uskoči u svemu što treba. Evo imamo, izvolite gospodine Nikola, to je Matin, znači veliki prijatelj, znaju se dugi niz godina i pogotovo zadnje Matino desetljeće u Zagrebu, Nikola i Mate su često sjedili na kavama ispod nebodera, pa evo izvolite Nikola. Hvala nisi Marija, ja sam Nikola Lukić, bivši politički emigrant. Ja i Mato smo domoljubni suradnici, radili smo na domoljublju cijeli život od kad se poznajemo. On se nije smio baviti politikom u Austriji, jer u Austriji je bilo zabranjeno, u Njemačkoj je bilo dozvoljeno, tu i tamo, ne uvijek, ali bilo je dozvoljeno. Tako sam ja dolazio u Austriju sa propagandnim materijalom, knjige, novine, letke, dolazak Hrvata na Jadran, gramofonske ploče i tako. Inače smo surađivali, često smo se viđali, a na Blajburgu tako svake godine. Dakle, imali smo iste ciljeve, imali smo puno zajedničkog i neslomljivi. Sve bure su puhale, istok, zapad, jug ili bilo koji, nije nas ništa slomilo.
i ja imam malo pjesničkog duha, pa ne bi ja htio puno o politici pričati. Evo, hrvatski narod ima 3 majke. Na nebesima ima majku i na zemlji što me rodi, pa i onu lijepu našu i na kopnu i na vodi. Moja me majka rodila, svojim me mlijekom dojila, gledala me kao princa svog, majko draga, nek ti plati Bog. Evo toliko od mene, da ne budem dosadan. Hvala puno. Evo ostalo što niste večeras čuli i doživjeli, možete znači pročitati u knjizi. Evo, večeras promotivna cijena, 10 eura, svako neka uzme svoj primjerak, barem podijelite i drugima. Evo, mislim da doista vrijedi. Nadam se da smo vam uspjeli večeras dočarati i eto, i sad evo molim još Tamaru da zaokruži večer i slobodno se ostanemo još malo svi podružiti, porazgovarati i osobno. Evo, jako sam sretna zbog ove večeri i zbog svih vas. Hvala vam. Ja sam započela ovu večer autorskom pjesmom i završit ću. Ova je drugog karaktera, zove se Pjesma domovine. Inače, kad radim na njoj svaki put, ispadne drugačije i onda sam odlučila da će vjerojatno i večeras ispast nešto 10 od onog što sam zamislila, ali nadam se da ću prenijeti poruku. Vidim ispucale ruke, čvrste ali žuljave, svaka brazda priča priču o ljubavi i ratu i onom između, o ukradenom djetinjstvu, o čežnji i tuzi, o nadi, molitvi, iščekivanju. Ruke prebiru zrna, usne zdravo Mario, svako zrno vabi k nebu, tamo gdje je vječni dom. Ona gori u mojim njedrima, ona krvari u svojim ranama, ona se privija po teškim jedrima, koja se lome, ona šuti u svojim bolima, ona vapi za mojim suzama, koje natopit će zemlju i plodove donijeti. Ruke prebiru zrna, usne zdravo Mario, svako zrno vapi k nebu, tamo gdje je vječni dom. Pusto polje je pred nama, ne znamo što je ispred nas, gdje da tražim, kuda krenem, gdje li je moj oslonac. Ona gori u mojim njedrima, ona krvari u svojim ranama, ona se privija po teškim jedrima, koja se lome, ona šuti u svojim bolima, ona vapi za mojim suzama, koje natopit će zemlju i plodove donijeti. Tijelo vapi za pravdom, srce za oprostom, tko će
Hvala puno, Tamara. Hvala svima. Evo možemo još za kraj, moji roditelji nikad ne bi propustili pomoliti se, pa evo da se svi zajedno pomolimo njima za pokoj duši. Pokoj vječni daruj im, Gospodine. Počivali u miru Božjem. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.